Dobar dan gledateljima Televizije Zapad. U ovoj trećoj po redu emisije o zdravlju Aorta Televizije Zapad ugošćujemo profesora Igora Filipčića koji je specijalist psihijatar i koji je ravnatelj klinike za psihijatriju Sveti Ivan u Jankomiru u Zagrebu. Dobar dan, dobrodošli. Eto, već dvije godine živimo u pandemiji COVID-19 koja svakako djeluje na naše živote, ne samo u pogledu zdravlja, nego i u pogledu društvenih kontakata, ograničenja, ekonomske neizvjesnosti. Razgovarat ćemo o tome kako to djeluje na naše zdravlje, kako djeluje na sve nas, kako djeluje na one koji su osjetljiviji, kao što su recimo mladi ljudi, stari ljudi ili bolesni ljudi ili oni koji već imaju psihijatrijske bolesti i prije pandemije. Prema vašem iskustvu, koja je to skupina stanovništva koja najteže podnosi okolnosti ove pandemije? Pa kao što ste lijepo rekli u uvodu, svakako su to stariji bolesnici, znači općenito starija populacija, mladi, a i bolesnici koji boluju od neke kronične tjelesne bolesti. Ono kako smo mi to nekako sagledali i pogledali posljedice ove pandemije, mi smo ih podijelili obično u tri grupe, tako je to i svjetska psihijatrijska, to su znači opća populacija općenito, potom kronični tjelesni i psihički bolesnici i treća grupa su oni koji su preboljeli COVID, odnosno oni koji danas boluju od post-COVID sindroma, koji ne obuhvaća samo tjelesne bolesti, nego i mentalne, odnosno psihičke bolesti. Što u ovoj pandemiji predstavlja najveći izazov njima s kojim zapravo zbog kojega razvijaju psihičke teškoće? Koje su to najčešće psihičke teškoće zbog kojih vam se javljaju? A to su sad već dva pitanja. Ja ću krenuti s ovim prvim, a to što je izazov i što je problem. Na samom početku nam je sigurno bio najveći problem nešto novo, nešto što nitko od nas nije prije znao niti se susreo na taj način. Pa onda karantena koja je došla kao nastavak toga, pa onda ono otuđivanje, pa život u kući, pa život s ljudima gdje je onda općenito opća populacija i svi mi smo to dosta teško proživljavali, gubitak socijalnih kontakata, zatvaranje i slično. A kako se bolest, odnosno kako se cijela pandemija razvija, tako se sad sve više suočavamo sa ovim novim problemom, a to je taj problem post-COVID sindroma. To su ljudi koji ima zaostaju različite posljedice nakon COVID pandemije. Što je to najčešće? Najčešće su u svakom slučaju anksiozni i depresivni poremećaj, odnosno anksioznost kao simptom koji se često javlja u psihijatriji, odnosno općenito u životu u raznim situacijama. Vi kad doživite neki teški stres, vi ćete posljedično razviti simptom koji se zove anksioznost. Oni osjetljiviji će s vremenom razviti i poremećaj, pa onda to imamo različite anksiozne poremećaje. Oni koji su vezani uz pandemiju su svakako panični poremećaj, potom posttraumatski stresni poremećaj, nama poznati još iz ratnih vremena. Ovdje se javlja ovaj post-COVID sindrom sa posttraumatskim stresnim sindromom. Kad se on obično javlja? Javlja se u onih ljudi koji su životno ugroženi, koji su se nekako našli u situaciji da se bore za svoj život, nekog svog bližnjeg ili slično. A potom, ako se te bolesti, odnosno ti poremeći malo zanemaraju ili ne liječe, oni neće proći, nego s vremenom postaju sve teži i prelaze u neke teže bolesti. Gotovo najteža bolest koju danas imamo, a posljedica ove pandemije je depresija. Sve ukupno gledano, mi bi rekli, i obično su bila pitanja kako ovo već traje godinu i pol i više, pa hoće li biti nakon svega toga neka pandemija psihijatrijskih bolesti i slično. Ja sam uvijek bio optimist i govorio sam ljudima neće i evo dolako dolazi na moje. Znači neće biti ovoga pandemije psihičkih bolesti, ali bit će ih više. Imamo ih više. Danas sigurno imamo otprilike 20 do 25 do 30% više ljudi koji se tuže na anksiozne poremećaje ili na depresiju. Ali mi smo spremni i tu smo da im pružimo pomoć. Mislim da ćemo se u ovom razgovoru još vratiti na post-COVID sindrom, ali prije nego što budemo još detaljnije govorili o tome kako ste se organizirali u skrbi za one koji pate od post-COVID sindroma iz sfere psihijatrijskih očitovanja,
post-covid sindroma. Još nam samo recite za bolesnike koji inače imaju psihijatrijsku bolest, jeste li uočili, postoji li nekakav obrazac na koji način se kod njih događaju nekakve dodatne promjene ili pogoršanje bolesti? Ovo je jako važno pitanje i često se zanemaruje. I baš vam hvala njemu zato što ljudi koji inače boluju od psihičkih bolesti stvarno imaju jedan svoj obrazac ponašanja i imali su. Znači, kad je sama bolest krenula, najčešće kronični naši psihički bolesnici zanemaruju sve takve velike ugroze, pa tako su i tu pandemiju. Nije bilo nekih velikih problema, ali s vremenom, kako se sve počelo zatvarati, oni su sve rijeđe dolazili kod nas, oni su sve rijeđe dolazili na psihijatrijske preglede i posljedica toga je bilo da smo imali jednu rupu, jedno vrijeme kad oni nisu na vrijeme dolazili na kontrole, kada nisu dolazili na vrijeme na svoju terapiju. I danas imamo posljedice toga, a to je da imamo nešto teže kliničke slike i da imamo, nažalost, često, to je naš najveći problem u psihijatriji, da se naše bolesti, kako ja volim opće reći, vole vratiti. Što to znači? Imamo novu epizodu bolesti. Tako imate novu epizodu bolesti depresije, tako imate novu epizodu psihotičnu. Nažalost, ako čovjek prestane uzimati terapiju, bolest ta naša se voli jako vratiti i upravo se sad to događa. Jer naši bolesnici nisu imali adekvatan pristup i liječnicima obiteljske medicine, ili su se bojali izaći van, ili su se bojali doći prometnim sredstvima. I sve je to uzrokovalo da danas imamo, nažalost, i teže kliničke slike, a i veći broj. Spomenuli ste zapravo nekakve psihotične epizode kod vaših kroničnih bolesnika. Međutim, zanima me koliko ste često i jeste li vidjeli da bi nekakva psihotična kriza bila dio prezentacije COVID-19 u onih koji prethodno nisu bili psihički bolesni? Pa moram priznati da ih nismo vidjeli toliko puno. Bilo je nekoliko slučajeva i to onih bolesnika koji su već prije bili psihijatrijski bolesnici, znači psihički, ili su bolovali neke psihoze, da bi baš direktno uz COVID imali neke psihotične ili veći broj psihotičnih bolesti. Ne, da je bilo bolesnika koji su razvili prvu psihotičnu epizodu, znači su to mlađi bolesnici, i da su bili COVID pozitivni, da je bilo nekih težih kliničkih slika vezano uz to, ne bih rekao. Mi imamo više problema sa mladim ljudima koji konzumiraju različite sredstva ovisnosti, posebno ovo što ja volim reći, nove droge. Nažalost, to nisu nove, samo su modernije, snažnije i ovoga, hibridne i drugačije uzgojene. Što se tiče samo COVID-a, mi smo imali više problema sa bolesnicima koji bi razvili jako veliki strah ili čak do paničnog nivoa, koji bi razvili taj posttraumatski stresni poremećaj ili koji bi čak povremeno razvili sumanute ideje od toga, znači više kao sumanuti poremećaj, od toga da su svi zarazni, da će svi zaraziti, da će svi umriti i slično. Znači, sama šizofrenija ili psihoza kao takva, Bogu hvala, nije direktno povezana. Na početku ste spomenuli kako je bilo poslije rata. Koliko ovu situaciju iz perspektive psihijatra možete usporediti s onim što se događalo poslije rata? Pa nekako možemo povući paralelu, jer je opet borba. Znači, opet se borimo, opet je to akcija, opet moramo biti svi jedan uz drugoga i samo na taj način ćemo pobijediti. Obično Svjetska psihijatrijska organizacija, znači WPA, kaže da ova naša borba nije utrka na 100 metara, nije na 1500 metara, nego maraton. Znači, trebamo čuvati snage da izdržimo i da na kraju pobijedimo. Što se tiče rata, moram reći da je rat u svakom slučaju također dugo trajao i izuzetno je velika i snažna ugroza. Ja bih rekao još veći nivo od ovoga, ali za veliki broj naših stanovnika i naših pučanstva je i to bio veliki stres, pogotovo kad izgubite nekog najmilijeg, pogotovo kad se razboli neko od kog niste očekivali, neko ko završi recimo na respiratoru i dugo vremena provodi tamo, na kraju tu bitku izgubi, to je sigurno ostavlja velike traume i velike probleme. Sjetio sam se da vam nisam rekao kad ste me pitali u prošlom pitanju glede kroničnih bolesnika, općenito, ja sam spomenuo psihijatrijske, ali evo sad će baš biti kongres dermatoloških bolesnika sljedećih dana i endokrinološki na kojima predajem i isto pričam istu problematiku i moram reći da i oni
su puno osjetljiviji i opet su te nekakve smjernice svjetskih organizacija da i ostali liječnici budu senzibilizirani, da i njihovi, znači, bolesnici koji boluju od dijabetesa, od različitih dermatoloških ili endokrinoloških bolesti, kao takvi nakon COVID-a i uz COVID razvijaju puno češće anksioznost i depresiju. A zašto to govorim? Zato jer u prosjeku, primjerice, 30 do 40% kroničnih tjelesnih bolesnika razvija depresiju i neke druge anksiozne poremećaje. Sad kad imamo još i COVID, taj postotak još više raste i samo želim senzibilizirati i ljude i općenito kolege da još malo više pripaze na mentalno zdravlje. Što se tiče vašeg angažmana oko bolesnika s post-COVID sindromom koji imaju psihijatrijske smetnje, kako ste organizirali skrb za njih s obzirom da je to nešto sasvim novo? Pa prvo, kako smo organizirali skrb za psihijatrijske bolesnike sa COVID bolešću, to je jako važno s obzirom na neke druge zemlje u Europi. Oni su bili inače smještani u COVID bolnice. Kod nas u Republici Hrvatskoj bila je organizacija, pogotovo u Zagrebu, da se psihijatrijski bolesnici sa blažim oblicima COVID-a liječe u našim odjelima, znači kod nas u klinici Sveti Ivan i u klinici Vrapče. Imali smo odjele za COVID bolesnike, a kad bi se razvio teži oblik, onda bi se oni premještali u Dubravu ili u zaraznu bolnicu. A za ovo drugo pitanje moram reći da smo unazad 2 mjeseca, prilike 2,5 prije ljeta, pokrenuli dnevnu bolnicu. Jer mislimo da je to jedan od najboljih budućih metoda liječenja, znači dnevna bolnica, gdje bolesnici dolaze u jutarnjim satima oko 8 i tamo su do 2 kod nas i provode terapije, druže se, rade različiti oblici uz obiteljsku, grupnu i sve ostale terapije. Otprilike kroz mjesec do 2 pokrenuli smo dnevnu bolnicu za oboljele od post-COVID sindroma koji su najčešće razvili neki teži anksiozni poremećaj ili posttraumatski stresni poremećaj, a dnevna bolnica, u sklopu dnevne bolnice stup, znači stup je baš takvo ime, gdje dajemo stup, znači pomoć tim bolesnicima i prvi rezultati su jako dobri, jer pa moramo znati da su to ljudi koji su dugo vremena proveli, kažem, ili na respiratoru ili u bolničkim uvjetima, koji su se borili za život, koji su, nažalost, u krevetima pored sebe i viđali loše i najlošije ishode i koji dugo nisu bili sa svojim najmilijima, koji su bili izolirani, koji su bili dugo vremena u stresu i sve te posljedice tog dugog stresa, imamo samo biologiju, nećemo puno o tome, ali prvo ovoga adrenalina, potom noradrenalin i cijela ova priča značajno djeluje na naše amigdale, znači dio u mozgu koji je glavni dio za stres, koji na neki način uvijek žele se nečeg bojati. Što je veća koncentracija tih stresor hormona u našem tijelu, to su posljedice veće. Posljedice na metabolizam, na tjelesne bolesti, ali i na mentalne. Dnevna bolnica koju smo mi vidjeli da tijekom epidemije je potrebno organizirati, radi na način vrlo sličan kao i ovi, kao i dnevna bolnica koja je za ove druge stresne i traumom uzrokovane poremećaje, a to znači da pacijenti dolaze na program i počinju sa relaksacijom, uče tehnike relaksacije. Nakon toga su uključeni u rad grupne psihodinamske psihoterapije gdje radimo na emocionalnoj obradi traume koje su bili izloženi, a to je u ovom pogledu post-COVID prije svega gubitak i bliski susret sa smrću. I nakon toga radimo ono što mi zovemo psihoedukacija, a to je jako bitno za ovu skupinu, a to su rad na smetnjama iz područja kognitivnog funkcioniranja, jer je uočeno da upravo kod ove populacije, kod ovih pacijenata je to neophodno raditi na ponovnom uspostavljanju urednog kognitivnog funkcioniranja. Onda, imate li mnogo takvih bolesnika?
Za sada nemamo puno takvih pacijenata i to je u redu, zato što se uvijek kad je trauma, onda pacijenti nam ne dolaze. Oni pokušavaju sami sa sobom i sa svojom familijom, svojim okruženjem rješavati taj problem. Međutim, kad se iscrpe njihovi adaptacijski mehanizmi i kada zaista više niti psiha, niti tijelo se ne mogu sami nositi, onda dolaze k nama. Ali ih naravno imamo. Sad jedno pitanje mimo ovog. Kako možda prepoznati post-COVID te simptome? Post-COVID simptome je lako prepoznati jer imamo anamnestički podatak da je pacijent ili prebolio ili je netko od njegovih u obitelji prebolio COVID i onda govorimo o ovoj sekundarnoj viktimizaciji koja je inače pojam poznat u psihijatriji i prisutan i za druge traumatske događaje. Ovo kao što sam rekla, mi radimo sa pacijentima na više razina. Nastojimo prije svega ih naučiti tehnici relaksacije kako bi ih mogli onda negdje preventivno djelovati da u budućnosti kada dožive takve ili slične situacije se sami mogu s njima nositi. To nam je cilj, raditi na jednoj prevenciji. Radimo na emocionalnoj dijelu kroz jednu psihodinamski pristup. Ja se bavim konkretno i kolegi sa grupnom analizom, tako da na taj način radimo na, mi to kažemo, rekonstrukciji traumatske priče, na korekciji tog emocionalnog iskustva i naravno osnaživanju, što nam je glavni cilj, i na taj način prilagodbi na kasni život. A profesorica, naša psiholog, ona radi na ovom jednom kognitivnom funkcioniranju, uče se tehnike nošenja sa stresom i tu smo, ja moram reći, jako, jako zadovoljni kako nam pacijenti odgovaraju na naše intervencije. Pa velim, nije puno došlo pacijenata jer je priroda traume takva da je potrebno neki period vremena, znači taj odloženi, mi to zovemo nijemi period vremena, da bi se uopće razvili simptomi. Tako da je to nešto o čemu ćemo u strogo znanstvenom smislu, stručnom smislu govoriti kroz neko vrijeme. Ali ono što to mislim da je bitno reći da smo mi svi različiti i da neko može preboliti COVID, izgubiti bliske osobe, nemoćna obaviti ove rituale koji su jako bitni i da zapravo sve bude u redu. Međutim, nemamo tu svi sreću da tako dobro reagiramo i zbog toga, zbog tih ranjeve, zbog ljudi koji nemaju tih kapaciteta adaptacije, prilagodbe, smo mi osmislili ovaj naš program. Prije 20 godina sam čitala kako je boravak u jedinici intenzivnog liječenja na respiratoru za bolesnika i za njegovu obitelj po psihičkom stresu ravan jedino boravku u koncentracijskom logoru. To je netko svojedobno napisao, a vjerojatno sad vi iz vaše perspektive se možete uvjeriti zapravo o kakvoj težini psihičkog stresa se radi u onih koji su prošli što su prošli i na sreću preživjeli COVID. Izgleda ja vrlo, vrlo, vrlo ovoga slikovito ste to rekli, zato što su oni ono što nama govore. Mi smo se svaki dan, svaki sat, svaku minutu borite za zrak, borite da li ćete preživjeti. To sigurno je baš ovo što ste sad rekli. Liječnici nose najveći teret ove pandemije u svom svakodnevnom radu. Dakle, uz to što je cijela populacija izložena strahu, izložena svim ovim nedaćama koje sam spomenula, od izolacija, nedostatka nekakve normalne životne komunikacije. Tako, kod liječnika je to još više izraženo zbog toga što su još i osobito oni koji se bave pacijentima oboljelima od COVID-a, ali i svima drugima, jer smo uvijek na neki način na prvoj liniji mogućnosti zaraze, bez obzira čime se kao liječnici bavimo. Dakle, liječnici imaju taj jedan još dodatni stres i na taj način su potencijalno
ugroženi i ranjivi za razvoj i nekakvih psihičkih poremećaja. Kakvo vam je iskustvo u tom pogledu? Koliko se susrećete s liječnicima koji doživljavaju određene psihičke poremećaje sad za vrijeme pandemije i koliko to možete eventualno pripisati samoj pandemiji? Pa što se tiče tog pitanja je stvarno isto jako dobro jer se često mi ne sjetimo nas i naše struke, jer moram priznati da stvarno većina nas radi ovaj posao iz altruizma i često zanemaruje sebe i svoje zdravlje. Tako da inače imamo u našoj struci određeni postotak ljudi koji se na kraju razbole od burnout sindroma ili onog sindroma sagorijevanja ili od nekog od ovih spomenutih anksioznog, depresivnog ili čak psihotičnog poremećaja. Što se pak tiče ove priče oko pandemije, svakako mislim da su najviši obol dali i najteže su prošli oni naše kolege koji su radili direktno i bili su direktno vezani u intenzivnu njegu i najteže bolesnike, jer ono što smo mogli mi svi vidjeti, boraviti po 6 sati ili više u onim odjelima, ne možete se presvući, ne možete nikud otići, nego ste stalno tamo, mora stvarati stvarno prilično veliku nelagodu i stres. Pored toga, ljudi oko vas umiru i to je sigurno pogodilo i nas kolege liječnike, ali mislim i medicinske sestre i sve one zdravstvene djelatnike koji su radili sa tim. Ja mislim da svakako treba najviše i bio sam uvijek za kad su nagradili ovoga posebice one od nas koji su radili na toj prvoj liniji, ajmo reći, to su praktički bili naši specijalci, ako se vratimo opet u prošlost, i koji su odradili onaj najteži dio posla. Naravno, svi smo mi tu za pomoć, mi smo davali isto i naše kolege i sestre za pomoć i liječnike, ali kažemo, oni koji su stvarno radili u tim bolnicama i ponijeli najviše teret, mislim da su i napravili najveći dio posla. Mi smo, između ostalog, i za njih prije ljeta napravili nekoliko seminara, nekoliko radionica gdje bi se oni malo opustili, gdje smo ih naučili i sestre i doktore kako se nositi sa stresom, kako naći one nekakve lagane metode opuštanja u onim najtežim trenucima, i to je bilo vrlo uspješno. Kako sad ta pandemija pomalo jenjava, nismo imali nove, ali ovisni sad o novom 4., 5. valu, mi ćemo i dalje. Posebno imamo dobar kontakt i imamo suradnju sa infektivnom klinikom i mi i obično radimo konzilijarne preglede, znači naša klinika u infektivnoj, oni nama često pomažu sa našim bolesnicima, tako je i kolega Grošić je između ostalog imao tih nekoliko tečaja i mislim da ćemo to raditi i u buduću. Izvrsno. A što se tiče angažmana zajednice, odnosno društva, što vi prepoznajete kao najbolju mjeru i nešto najbolje što zapravo se danas u Hrvatskoj nudi u prevenciji COVID-19, a i onda i svih posljedica, uključujući i psihijatrijske posljedice? Tu nema puno riječi. Cijepite se. Najbolje da se svi cijepimo, koliko je gotovo moguće, jer za sad nismo našli bolji način da preveniramo ovu pandemiju, da spriječimo ovu bolest koja je stvarno vrlo neugodna, koja je odnijela u Hrvatskoj preko 8.500 života. Znači, nema druga nego za sad se cijepiti. Dok ne nađemo bolji način da se protiv nje borimo, ja mogu biti reći da sam se ja cijepio u prvom mjesecu i zadovoljan sam i sretan jer sam prije nekoliko tjedana vadio titar antitijela, još je uvijek visok pa se nekako osjećam sigurnije, ali mislim da je sad nakon tih 6 ili 7 mjeseci, nakon što je već prošlo cijepljenje, uvijek dobro još izvaditi titar antitijela i vidjeti kako dalje i naravno uz to cijepljenje držati se epidemioloških mjera. Mi na našem poslu se držimo apsolutno epidemioloških mjera, od maske, od pranja ruku, od svega ostalog. Mislim da i svugdje, na svim ostalim mjestima, posebice javnim, mislim da je važno držati se epidemioloških mjera. Čini li vam se da su oni koji su cijepljeni relaksirani, psihički smireniji, opušteniji vezano za pandemiju koja nažalost i dalje napreduje?
Pa mislim da da, imam osjećaj da da. Posebice, kažem, u mojoj bolnici je veliki broj procijepljenih, gotovo 80% zdravstvenih djelatnika, gotovo 100% liječnika, tako da već osjećam se kod nas da i kad dođe COVID pozitivan bolesnik, mi smo pripravni, mi naravno da obučemo odijelo, stavimo sve epidemiološke mjere, ali više nema onog osjećaja ko će otići tamo, ko će napraviti vizitu. Uvijek je naravno da smo uvijek otišli, ali nema uopće pogleda. Kogod je tu prvi, taj se obuče, ode, znači ta jedna relaksiranost, opuštenost i usmjerenost ka poslu kojeg radimo je puno bolja. Uspijevate li utjecati na vaše pacijente da se cijepe? Pa ja sad redovito razgovaram s njima, pitam ih i dobijam različite odgovore. Često mi je vrlo interesantno kad ovako razgovaram, onda oni kažu joj dobro, dobro, ajde, sad ste nas uvjerili, cijepit ćemo se, onda izađu van, kažu nećemo se cijepiti. Ja mislim da je to odabir svakog od nas, da je dobro da oni to odabiru sami, ali bilo bi pametno da poslušaju struku, jer ako mi iz struke smo cijepljeni, ako smo mi kao struka, ne samo psihijatri, nego općenito cijela medicinska struka, vidjeli da drugog nema i svi smo se cijepili, onda mislim da smo mi i najbolji primjer za to da im ne... A vjerojatno postoji posebno povjerenje između pacijenta i njegovog psihijatra. Inače, pacijenti, da tako kažem, svoje liječnike imaju povjerenja, a mislim da u svoje psihijatre imaju još više povjerenja. Pa evo, nadam se da ćete iskoristiti svoj utjecaj i... Evo, ja sam još jednom pozivam sve naše pacijente da bi da to napravili. Pokušavamo utjecati zapravo. Ja mislim da je to dobro i mislim da je to jedina šansa da se riješimo cijele priče i da se riješimo maske i da se riješimo neki drugi stvari. Iako ove maske i nekako ta briga za naše zdravlje nije toliko loša. Ja mislim da ove epidemiološke mjere su puno toga promijenile. Recimo, puno manje gripe, puno manje nekih zaraznih bolesti. Moji dječi koji su bili do sad niži razredi, sad su više u školi, često su nam znali donijeti doma različite viroze. Ove godine ih je bilo puno manje. Tako da, možda bi mogli, kad sve ovo prođe, ove nekakve epidemiološke mjere i nekakve zasade koje smo sada stekli, nastaviti. Hvala što brinete o našem duševnom zdravlju. Nadam se da ćemo svi skupa, dakle, liječnici, uključujući i psihijatre, učiniti sve da što prije izađemo iz ove pandemije. Svakako će tome pomoći ako nas se što više cijepi i vidimo se u sljedećoj emisiji Aorte, za koju se nadam da će biti u boljim epidemiološkim okolnostima. Hvala vam. Hvala vam još jednom na pozivu i lijepi pozdrav vama i vašim gledateljima.